Štovani, poštovani gospodine predsjedniče Neidhardt i članovi povjerenstva za civilna odlikovanja i priznanja, cijenjeni gosti i uzvanici, poštovani predstavnici medija, sve vas srdačno pozdravljamo u današnjoj prigodi svečanog uručenja odlikovanja i priznanja zaslužnim pojedincima i udrugama iz područja kulture, gospodarstva, znanosti i sporta. Na prijedlog udruga, pojedinaca, savjetnika u uredu, ljudi čije mišljenje se sluša, sasluša i po njemu postupi, donio sam odluku da danas jednoj značajnoj, važnoj grupi ljudi, građana Hrvatske, dodijelim odlikovanja. S obzirom da je dijapazon jako širok i da obuhvaća sve, ili ne sve, ali mnoge djelatnosti ljudske, društvene, ja ne mogu ograničiti svoj kratki govor ni na jedno od tih posebnih područja. Radi se o poznatim ljudima, o ljudima koji su dali značajan doprinos kroz svoj život i rad u ova četiri područja i to je minimum koji Hrvatska država na jedan simbolički način može vama dati. Dodjeljujem ja kao predsjednik. Moji prethodnici su dodjeljivali odlikovanja po sličnim, istim ili možda malo drukčijim kriterijima u koje ja kao predsjednik nisam želio ulaziti. I poštujem volju i odluku svakog onoga ili one koja je izabrana od hrvatskih građana da odlikuje. Mislim da ova odlikovanja nitko nikada neće imati razloga niti spominjati, ni dovesti u pitanje, kao što nisam ja ni svojih prethodnika. Ovo su ugledni ljudi, ovo su građani zajednice koji su po političkim opredjeljenjima, ako ih uopće imaju, različiti ili slični, time se nisam rukovodio. Rukovodio sam se prijedlozima i nekakvom svojom zdravom prosudbom i razumom da su to ljudi koji to svojim radom i svojim postignućima zaslužuju. Još jednom, hvala vam na doprinosu, na svemu što ste dali i što ćete još dati. Onima koji nisu više među nama, zahvala i respekt za ono što jesu dali. Hvala vam lijepo i živjeli. Redom Danice Hrvatske slikom Nikole Tesle za osobite zasluge u promociji i razvoju tehničke kulture, dugogodišnjim stručnim radom na području inovatorstva u zemlji i inozemstvu, odlikuje se gospodin Ivica Pivačić. Redom Danice Hrvatske slikom Franje Bučara, Povelja Republike Hrvatske u prigodi 140 godina poslovanja najvećeg i najstarijeg osiguravajućeg društva u Republici Hrvatskoj, dodjeljuje se Croatia osiguranju d.d. Povelju preuzima gospodin Davor Tomašković, predsjednik uprave. Dobro vam večer. Evo u ovih 50 godina koliko se bavim ovim poslom, govorio sam i pred puno više ljudi, pred brojnim na brojnim skupovima. Međutim, ovo ovdje je posebno emotivno. Zašto? Rekao sam 50 godina karijere i onda sada kad slušam tko su sve nagrađeni, kada ih malo bolje promotrim, vidim da sam s mnogima od njih surađivao, da smo se susretali, bilo na sportskom polju, bilo u kulturi, bilo u gospodarstvu i zaista znam koliko su ljubavi, koliko su mara, truda, odricanja, a najviše njihove obitelji, trpile za sve ono što su oni dali Republici Hrvatskoj, sportu, kulturi, umjetnosti i ovim svim drugim gospodarstvu, djelatnostima.